Valter Matošević, jedan od najtrofejnijih rukometaša u hrvatskoj povijesti, kolekciji medalja pridružio još jednu, ovoga puta kao trener golmana hrvatske reprezentacije. Dojmovi iz Poljske još se uvijek prepričavaju. U jednoj fantastičnoj utakmici protiv Poljaka, gdje smo u jednom momentu vodili 17 razlike pre 16.000 ljudi, mislim da tim dečkima treba skinuti kapu. Nemamo puno vremena za slavlje, s obzirom za dva mjeseca nas čekaju izuzetno teške kvalifikacije za olimpijske igre, gdje smo u grupi sa Danskom, Norveškom i Bahreinom. Znači prva dva idu dalje, tako da će biti dosta teško. Kako čujem, grupa je najvjerojatnije u Heringu u Danskoj. No vremena za slavlje i veličanje Matoševića zato ima uprava njegovog matičnog kluba Zameta. Čini mi se da javnost nije dovoljno bila upoznata s činjenicom da je upravo Valter Matošević bio zadužen i glavna odgovorna osoba za odabir golmana u reprezentaciji. Kako je on to napravio, najbolje govori činjenica da je upravo Ivan Stevanović bio jedna od glavnih karika u toj reprezentaciji i jedan od najzaslužnijih za ostvareni rezultat. Nakon ovakvih uspjeha hrvatske reprezentacije uvijek, znači to je jako popraćeno, djeca to gledaju, uvijek imamo priliv u stvari djece u rukometu, novih rukometaša, tako da evo to je zaista izvrsno šta se dogodilo i siguran sam da ova generacija će još puno toga dati. Nakon zimske stanke klubsko rukometno prvenstvo se nastavlja. Cilj je ulazak u ligu za prvaka, a s obzirom na povoljan raspored na otvaranju sezone i tek bodom za ostatka za vodećom momčadi, on i nije tako nemoguć. Tu smo malo razgovarali prije ovog, dečki se gotovo ne mogu sjetiti kad je zadnji put Zamet, dakle, igrao ligu za prvaka i u biti konkurirao za najviše mjesta u hrvatskom rukometu. Prva utakmica na rasporedu je ove subote u dvorani Mladosti, a tamo će strčati Milan Uzelac, koji ove godine slavi 20 godina vjernosti Zametovom dresu. Rado se sjetim, ono emocije prorade, igrao sam većinu života gore na Trsatu, tako da je gore jedan poseban gušt igrati i trenirati, tako da idemo gore. Pozivam ovim putem i gledatelje da nas dođu podržati, jer kako je najavio trener Valter Matošević, Spačva je izuzetno nezgodna ekipa, puna iskusnih igrača koja ne da ni trenutak da se opustiš. Protiv Spačve sigurno neće igrati Dario Černeka, koji je ozlijeđen. Utakmica počinje u 18 sati.